Slušam starog džeda svoga kraj kazana šta mi zbori pričati hoj starački do podkazana vatra gori. Umorni mu prsti drhte od starosti studeni, na njemu je kaput stari od vremena izbušeni. Lice bljedo izbrazdano, kosa sjeda uvijena od života što ga zgazi povijena mu ramena. U očima odsjaj vatre pokazanom što ono gori, spusti šake na koljena pa ovako progovori. Slušaj sine džeda svoga i zapamti riječi moje, pa prenesi šta ti reko kada dobiješ djete svoje. Ova zemlja što nas hrani data nam je od avnina, ovo ti je Svetog Save Nemanjića zadužbina. Ovdje kamen, krš i nebo kao jedna duša dišu, ovdje djeca od malena čirilicom srpskom pišu, ovdje slavnu istoriju napisaše hrabri borci što ginuše pod barjakom kao časni Hercegovci. Tu se ljeti kamen grije, a zimi se s vjetrom bije. U ove je krše sine rođen sveti Vasilije, što s ostroga Božjom voljom ovaj narod uvijek gleda. Prah ljubavi pravoslavlja da se zatre nikada ne da. Još se kosci utrkuju, ko će prvi manut kosom, još su jutra okupana kao bi se svježom rosom. Još se gusle i gudalo čuju ispred svake kuće, Hercegovac još vjeruje u Kosova vaskrsnuće. Ovdje narod živi tako, Bog kako je jednom rekao, ti uradi nekom dobro, uradi će tebi neko. A grobovi naši sine kao jedan svi ustroju, poručuju pokoljenju da čujete pjesmu moju. Ne idite tamo negdje gdje vas tuđe sunce grije, jer je vašoj duši sine naše sunce najmilije. Tu vas majka odgojila i dala vam konu hljeba, zar vam više od te kore u životu išta treba?
zato si ne čuj me sada, još je htio nešto reći, ali vatra se ugasi, a i kazan presta peći. Zaklopio džedo oči, poletio tamo gore, da na nebu s anđelima vodi duge razgovore. A ja sebi savjeta dadoh, bit ću što mi bi i otace, srpske duše pravoslavne ponositi.